Teška je sudbina porodice Safeta Kapetanovića iz Ljubije kod Prijedora, koji je ovog ljeta doživio težak moždani udar, zbog čega je osuđen na život u bolesničkom krevetu. Njegovu suprugu Melihu također ne služi zdravlje, jer je i ona nedavno preživjela moždani udar. Narušenog zdravlja brine o bolesnom suprugu Safetu i njihova dva sina, 14-godišnjem Edvinu i 8-godišnjem Vedinu. Ova četvoročlana porodica kaže da je bila primorana da se u Safetov rodni Prijedor vrati iz Federacije BiH, jer tamo nisu mogli da ostvare adekvatnu pomoć. Nesreća ne pita ni za vjeru ni za nacionalnost. Kada su čuli u kakvim uslovima živi porodica Kapetanović, članice Kola srpskih sestara iz Prijedora organizovale su akciju i donijele pomoć ovoj porodici. Melihu i Safeta ganula je ova pomoć. Priče, kako se priča, na primjer, tamo u Federaciji, tu nije. Vidjela sam sad da nije istina. Tu da se ne gleda na vjeru i naciju. Tu sam vidjela. Ma vidjela sam i ovdje i ne poznajem narod, poznaju njega. Pa kad izađem vani, na primjer, ili kad me vidi na prozoru, ja ovako na prozor gledam, ne mogu ostaviti samog. Nema ko ne pita kako je, šta je. Mi ne gledamo ni ko je ko, ni koje vjere, ni ništa. Jednostavno nismo ni razmišljali. Pročitato je u nekim novinama, organizovala smo, došli smo. To je to. Ja sam majka poginulog borca, ali to mene ne spriječava da uradim. Ja sam aktivista Kola srpskih sestara i ne spriječava me da donosim pomoć nekome ko ti ljudi meni nisu ništa krivi. Kapetanovići se većinom hrane u ljubijskoj javnoj kuhinji. Jedino sigurno primanje im je Safetova penzija od 145 maraka, od čega mjesečno skoro polovinu potroše na lijekove. Safet je nekada radio u prijedorskoj trgoprodaji, ali je ostao bez posla. Počeo je obnovu roditeljskog stana u Ljubiji, u kojem sada živi njegova porodica, ali ga je bolest u tome spriječila. Što se tiče posla, on sve jedan posao je znao raditi. Ali ne mu trebao niko pomagati što se tiče posla, da je on zdrav. Šta je tvoja najveća želja? Kompjuter. A šta još? Možda mi tata stane na noge. Safetu je neophodno banjsko liječenje. Meliha i djeca se nadaju da će mu ovakav vid liječenja značajno pomoći. Grad Prijedorovoj porodici pomogao je sa 3000 maraka donacije u materijalu za sanaciju neuslovnog kupatila i instalacija. Međutim, da bi radovi počeli, Kapetanovići moraju platiti pripremne radove oko 600 maraka. Vjeruju u pomoć ljudi dobre volje, a da takvih ima, uvjerili su se nebrojeno puta.